Dragi gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno subotom. Blagdan je Svetog Jurija, koji je bio rimski časnik, a umro je mučeničkom smrću za vrijeme Dioklecijanovih progona. U ovoj emisiji predstavljamo župu Gornja Stubica, koja je za svoga zaštitnika izabrala upravo ovog sveca. Župa Svetoga Jurija mučenika u Gornjoj Stubici danas slavi svoga zaštitnika. Sveti Juraj je, moglo bi se reći, univerzalni svetac. Štuju ga i katolici, i pravoslavci, i muslimani, a posebno ga štuju Romi. Omiljen je i u našim krajevima, njemu su posvećene mnoge crkve i mnoga mjesta, a liturgijski se časti 23. travnja. Župa je stradala u velikom potresu 2020. godine, te je u fazi obnove i radova na sakralnim objektima. Najviše je stradalo u našem zagrebačkom potresu. Tada smo iznutra pristupili obnovi i uspjeli smo sanirati svu štetu i ona je sada i oslikana, a izvana se sada vrše radovi gdje se učvršćuje pomoću injektiranja sa žbukom i učvršćuju se temelji i onda će kompletna obnova biti i s vanjske strane, nadamo se ove godine gotovo. Također još je stradala i kapelica u Slavom potoku, također i na njoj traje obnova, a od ostalih projekata rješavamo tekuće financijske potrebe u župi i zajedno sa župnikom i ostalim članovima ekonomskog vijeća donosimo odluke i sve to onda rješavamo. Tako, ja i cijela moja obitelj već dugi niz godina smo aktivni u župi, pijamo i u župnom zvoru i lijepo je pripadati ovakvoj zajednici, što iziskuje također puno odricanja, ali vidi se plodovi toga, tako da uopće na slavu Božju nije teško. Unutar župe djeluje i Caritas. Župni Caritas je humanitarna organizacija pri župi i po uzoru na slične organizacije ima svoj upravni odbor. Svi članovi odbora župnog Caritasa na čelu s voditeljem su vjernici laici. U Caritasu isto vršimo pomoć potrebitima, a u Marijinoj legiji isto tako, na duhovni način, ovdje je materijalni, znači na duhovni način, to nas tome nadopunjava. I stvarno sam radosna radi toga da mogu pomoći nekomu koji je u nekoj duhovnoj poteškoći, pa uz razgovore, uz molitvu dolazi do spoznanja da se treba mijenjati, da je stvarno Bog onaj koji nas drži i kojemu pripadamo, a to nam je također pomaže naša Marija, nebeska majka, koja nas podržava, ona nas vodi, ona je s nama na svakom apostolatu i sigurno da nam je to još onda veći poticaj ako vidimo da su oni kojima dođemo zadovoljni i sretni, drugi put to iskaže više nego onaj put kad dođemo. I tako da ima, bilo je puno i obraćenika koji se nisu i po 40 godina ispovijedili, niti u crkvu nisu dolazili, ali oni su već i pokojni, pa da smo to onda i sretni kad smo mogli pomoći da u zadnjim godinama svoga života došli su do spoznaje da je ipak Bog onaj kojima se treba predati i koji je naš život ne samo tu, nego u vječnosti, koja je najvažniji život u vječnosti. Da. U narodnom vjerovanju Sveti Juraj je postao zaštitnik za mnoga životna područja, a posebno mu se pripisivala zaštita od zaraznih bolesti, opasnosti na moru, ratu, pred sudom i uopće u svim životnim opasnostima. Za župu ovo je jedan od najvažnijih dana u godini. Poštovani gledatelji, mi se vraćamo nazad u studio. Sa mnom je večerašnji gost, prečasni Nikola Jurković, župnik župe Svetog Jurija u Gornjoj Stubici, dekan Stubičkog dekanata. Hvaljen Isus i Marija i dobar vam večer. Hvaljen Isus i Marija, dobro večer svim gledateljima i vama i hvala lijepa na pozivu.
Evo, vidjeli smo uvodni prilog koji malo približuje župu u kojem upravljate. Recite vi sad par riječi o župnoj zajednici koju vodite ovo već 7 godina. Župa Svetog Jurija Mučenika smještena je na obroncima Medvednice. Velika je 50 kvadratnih kilometara, ima oko 4.500 vjernika. Uz župnu crkvu Svetoga Jurija Mučenika imamo još 15 kapela, što manjih, što većih. Od tih 15, tri su zapravo filijalne kapele u kojima se redovito u župnu crkvu slave nedeljna euharistijska slavlja. Spomenuli ste 50 km kvadratnih, to je površinski jako veliko, zapravo cijeli jedan grad tu može stati. Pa je, dosta veliko zapravo, kao što sam spomenuo, od samog vrha Medvednice pa do Marije Bistrice u jednom pravcu, pa u drugom pravcu recimo od Bedekovčine pa do Laza, ali evo rekao bih da ta blagoslovljena kotlina naša Stubička nekako nije prazna, nego je popunjena vjernicima, ljudima. Tako da evo, to nas raduje i to je, hvala Bogu, blagoslov što nemamo odljev stanovništva, nego još uvijek mladi ostaju tradicionalnim obiteljima doma i na taj način evo, župa zapravo nekako uvijek je u jednakom broju vjernika. Baš sam to htio pitati. Dakle, život župe, kakvi su pastoralni iskustva, koji su najveći pastoralni izazovi? Spomenuli ste mlade, demografski podaci su solidni, pa evo par riječi o tome. Da, evo, u župi ima puno obitelji sa mnogobrojnom djecom i to je stvarno blagoslov. Tu bih želio spomenuti da evo, od prošle godine u župi imamo i dječji vrtić. Dječji vrtić nosi ime Jurek i njega pohađa 90 djece, što je evo isto pokazatelj da Gornja Stubica ima budućnost. Djeca koja polaze u vrtić su samo iz župe Gornja Stubica, znači, jer još je bilo upita nekih sa strane, ali jednostavno kapacitet samoga objekta ne može više primiti. Dakako, da pojasnimo gledateljima, to je javni vrtić, općina je osnivatelj, ali zgrađen je na terenu tako župe. Tako je, vrtić je javni, odnosno vlasnik je općina, sagrađen je sredstvima Europske unije, a župa je prije 12 godina još da darovala zemljište i evo, hvala Bogu, došlo je do realizacije i toga projekta. Spomenuli ste da u župi živi oko 4.500 vjernika. Koliko su aktivni, kakvi su pastoralni izazovi u radu sa vjernicima koji su vam povjereni? Da, pa rekao bih da su vjernici dosta aktivni. Uključeni su u razne zajednice koje djeluju u samoj župi, od Marijine legije, obiteljske zajednice, zajednice mladih. Onda kada su neke radne akcije, puno se ljudi odaziva, okuplja se. Volio bih spomenuti da uz ove objekte koje sam spomenuo, da ih ima 15 i koji su razmješteni po raznim selima naše župe, da zapravo o njima brigu vode sami mještani. Evo, što je vrlo pohvalno, jer uređuju okoliš, uređuju kapelu i sve ono što je potrebno uz taj objekt. Naravno, sami mještani se brinu i na taj način, evo, rekao bih da svi zajedno doprinosimo tom zajedničkom dobru same župne zajednice. Sasvim sigurno nije lako ni održavati te crkvene objekte. Spominjali ste 15-ak, to je i materijalno zahtjevno. Da, kako da nije, ali tu bih isto pohvalio svoje župljane, pohvalio bih zapravo sistem rada naše župne zajednice, a to je taj da evo, župljani imaju osjećaja za župu, da izdvajaju određena sredstva financijska i na taj način župa lakše funkcionira uz recimo obiteljski dar godišnji, pa uz blagoslov obitelji, određena proštenja ili neke radne akcije koje se odvijaju. Ljudi rado doprinose
doprinose. Tu želim evo na poseban način spomenuti i naše župljane koji žive u inozemstvu. Jako puno ih je otišlo 70-ih, 80-ih u Švicarsku, Njemačku i oni nikada nisu evo zaboravili svoju Gornju Stubicu i redovito doprinose, također i pomažu da bi se evo sve uspjelo održati i da bi funkcioniralo kako treba. Kako je sada stanje, ili mladi odlaze ili ipak ostaju u Gornjoj Stubici? Pa ne odlaze, da. Evo, to bih volio spomenuti da jedan mali, mali broj ljudi je otišao što se tiče toga, ali jedan dio se već vratio. No, međutim, svi iz naše župe koji su zaposleni rade većinom u Gornjoj Stubici, nešto u Donjoj Stubici, a onda u gradu Zagrebu koji je evo, zapravo nadomak same Gornje Stubice i vrlo blizu je. Da, sasvim sigurno blizina Zagreba pomaže da i to mladi ne mora ići vani, nego ipak dostaju u domovini. Apsolutno, apsolutno. Tu su naravno ove velike firme u kojima se radi od velikih naših kliničkih bolničkih centara do raznih poduzeća u holdingu i tako dalje. Ipak, centralno mjesto župe je župna crkva. Ona se spominje već početkom 13. stoljeća. Možete li malo približiti taj objekt? Da, evo, 1209. godina je zapravo prvi pisani trag župe Svetoga Jurija u Gornjoj Stubici. Ona je izgrađena u jednom manjem opsegu. Zapravo je povezana i sa dvorcem Oršić koji se nalazi u neposrednoj blizini. 1936. i 1937. ona je dograđena i proširena jer je u prvotnom bila onako manjeg izdanja. Proširena je i zapravo od tada do danas zadržava istu formu. Još je dograđen i zvonik koji je visok 48 metara. Ono što je zanimljivo da unutar župne crkve postoje i kripte, znači grobnice u koje su se ukapali plemići, odnosno ljudi koji su živjeli na dvoru. I te grobnice su također, da tako velim, otvorene, odnosno moguće ih je posjetiti, vidjeti, razgledati, da se vidi na koji način evo su one i bile građene u to doba. Osim tih grobnica spomenuo bih vrlo interesantne Hefererove orgulje iz 1808. godine koje su do dan danas u funkciji, obnovljene su i hvala Bogu evo u potresu 2020. godine koji je zadesio i Gornju Stubicu nisu stradale. Kad ste već spomenuli potres, povijesni izvori nam pokazuju da je crkva stradala i 1880. godine, ali i prije dvije godine, 2020. Tako je, da. Upravo u tom prvom potresu, kao što ste spomenuli, također je župna crkva Svetoga Jurija stradala i baš tada, recimo, te grobnice koje sam spomenuo su izašle na vidjelo jer je popucao pot u tom potresu i zapravo su se urušile i tada su došle na vidjelo i nakon toga su sanirane i zapravo izvedene do kraja u obnovi toga doba. 2020. godine u nesretnom potresu koji je zadesio Zagreb. Važno je spomenuti da je i zadesio Gornju Stubicu. Sva sela koja su prilijepljena na Medvednicu su isto stradala u potresu, a napose selo Slani Potok u kojemu je stradalo 30 obiteljskih kuća i obitelji su iseljene. Nažalost, do dana današnjeg nisu vraćene jer evo još nije krenula i ta obnova. Uz te obiteljske kuće nastradala je i kapela Svetog Fabijana i Sebastijana, župna crkva Svetoga Jurija te župni dvor. Ono što... Međutim, vi ste poduzetni, obnova je krenula vrlo brzo. Vidimo i fotografije na ekranu, skela je bila u crkvi jedno vrijeme. Da, zapravo iste godine, 2020. u mjesecu srpnju, sami smo započeli obnovu unutrašnjosti župne crkve, jer nismo imali zapravo gdje slaviti euharistijska slavlja. Za to vrijeme, pored župne crkve, smo imali šator koji nam je koristio kao evo, privremeni
liturgijski prostor, ali do kraja 11. mjeseca mi smo zapravo vlastitim sredstvima i uz pomoć naše Zagrebačke nadbiskupije obnovili unutrašnjost župne crkve. I na prvu nedjelju do Šašća 2020. godine vratili smo se u potpuno obnovljenu crkvu iznutra. Nakon toga raspisan je natječaj Ministarstva kulture i medija o onom fondu solidarnosti za područja pogođena potresom. Prijavili smo na natječaj tri objekta, župnu crkvu, kapelu Svetog Fabijana i Sebastijana i župni dvor. I evo, zahvalni smo Bogu što su sva tri natječaja prošla i radovi su u punom jeku. Kapela Svetog Fabijana i Sebastijana zapravo za koji tjedan bit će završena i obnovljena. Župna crkva je trenutno u radovima i ako Bog da, do 15. lipnja će biti gotova, a vjerujem onda i do jeseni naša župna kuća. Kako je izgledao život župe u vremenu dok župna crkva nije bila u funkciji, kad su se ljudi skupljali u šatori, je li to potaklo još više vjernika na dublje razmatranje ili je to bilo nekih drugačijih pogleda na sve to? Pa rekao bih da nije bilo drugačijih pogleda, ali puno je trebalo više razumijevanja imati, zato jer to je prostor u kojem ste se trebali prilagoditi. To je jedan travnjak koji je bio natkriven malo s najlunom, da tako kažem, znači u jednom običnom šatoru. Ali eto, snalazili smo se uz to da smo koristili još neke druge kapele u kojima smo imali krštenja, u kojima smo imali vjenčanja i tako dalje. No međutim, kada je došla jesen, hladnoća, kiše, onda je razumljivo da nikome nije ugodno zasigurno biti ispod šatora, jer znate i sami, kad ste ispod tog najlona dolazi do kondenzacije i vrlo često znači imate osjećaj kada ste na svetoj misi da po vama zapravo kiša pada, ali ne pada kiša nego se zrak kondenzira pa kapljice padaju. Ali eto, ljudi su bili strpljivi, Bogu zahvalni, ali jednako tako svi su jako dobro i financijski doprinijeli da smo mogli obnoviti župnu crkvu u koju smo evo uspješno ste na prvu nedjelju adventa vratili i hvala Bogu danas u njoj slavimo svoja liturgijska slavlja. Bogu hvala da je tako. Vratimo se još malo u povijest. Iz bogate povijesti ovoga kraja i vaše župe spominje se da u župi nakon oslobođenja od Turaka štovao se kip Majke Božje žalosne, a također i relikvije Svetoga križa. Da, to je zanimljivo zapravo kada se i čita spomenica župe Svetoga Jurija. Zapravo Sveti Juraj se možda malo manje spominje osim naziva same župe, no Gospa žalosna, čak imamo zapis da 15. 16. stoljeće su mnogi hodočasnici iz grada Zagreba, iz okolice 15. rujna kada se ona slavi, dolazili i obnavljali svoje zavjete u Gornjoj Stubici i zapravo su ga nazivali čudotvornim kipom. Mi imamo isto mnoga svjedočanstva iz naše župe Gornja Stubica, a to je evo i vidljivo oko samog oltara. Mnogi su zavjetne pločice postavili i stavili što su po zagovoru Blaženoj Djevici Mariji dobili razna ozdravljenja i uslišanja na molitve koje su joj evo uputili. Naravno, tu je i relikvijar Svetoga križa kojega evo s ponosom čuvamo i rekao bih još više, na tom križu, relikvijaru Svetoga križa iz Jeruzalema, zapravo naši mladenci koji sklapaju brak u našoj župi zapravo svoju prisegu evo vrše na tom relikvijaru. Što je jako lijepo i simbolično zapravo. Simbolično i vjerujem plodonosno. Spominjali ste mjesto Slani potok, to je jedno od filijala vaše župe. Ono se i najstariji spomen ima od svih drugih mjesta, pa po čemu je ono poznato, zapravo i tamo ima jedna zanimljiva priča. Tako je, da, to je evo mjesto koje je na samom obronku znači Medvednice i poznato je po tome što je nekada u tome mjestu postojao rudnik soli. I zapravo dan danas on je nakon nekog vremena bio zarušen,
ali iz tog rudnika i dan danas izlazi jedan mali potočić voda koju kada probate zapravo ima onako slani okus. Znači da još uvijek postoji te znači, soli u tome rudniku. Fizički se ne može više u njega ući, ali naravno može se doći do okna koje je zatvoreno i zapravo probati tu vodu. Uz mjesto Slani potok vezana je naša kapela Svetog Fabijana i Sebastijana koja je evo, velim, stradala u potresu, sada će biti obnovljena i originalni oltar od samoga početka još uvijek s ponosom čuvamo, znači, u toj kapeli. On je isto obnovljen i rekao bih jednu zanimljivost da je evo, Herman Bole, koji evo znamo je puno učinio za grad Zagreb. Često smo ga spominjali prošle godine. Posebno u potresu, da, je napravio jedan zanimljiv nacrt i projekt te kapele Svetog Fabijana i Sebastijana u Slanom potoku, no međutim on je bio tako dobro napravljen, ali prezahtjevan, da zapravo ljudi i onoga vremena nisu uspjeli ga sprovesti u djelo. Ali eto, čuvamo taj nacrt, od njega originalan, i evo, ko zna, možda jednoga dana možda evo zasija kapela i u po tom pitanju. Jedna od filijala jest i Dubovec, koje također ima svoje bogatstvo, a riječ je o kipu Majke Božje Bistriške, koji je čak stariji od onog koji se nalazi u nacionalnom svetištu Marije Bistrice. Da, tako je. Da, to je kapela Blažene Djevice Marije u Dubovcu. To je evo jedno mjesto koje zapravo u spisima, kada čitamo i arhidijakonske vizitacije koje se čuvaju u našem biskupijskom arhivu, dolazimo do podatka gdje se spominje župa Dubovec kao zasebna župa, zapravo još prije same župe Svetoga Jurija. Zapravo i od tuda onda potječe taj podatak da i kip koji je naravno zaštićen, Blažene Djevice Marije u našoj kapeli, zapravo je jako star i neprocjenjive je vrijednosti. Nekako kroz te godine i stoljeća, kako se njegovala pobožnost Blaženoj Djevici Mariji, u jednom dijelu jednostavno se nekako izgubila i počeo se štovati Sveti Vit. I zapravo od 19. stoljeća pa do danas mi zapravo u toj kapeli imamo veliko proštenje Svetoga Vida, a rekao bih malo manje proštenje Blažene Djevice Marije, jer svi iz onoga kraja dolaze gore na proštenje Svetome Vidu. Evo, što se to dogodilo točno nije zapisano kroz te godine, ali evo, očito su i župnici i vjernici možda imali neki zavjet ili nešto, pa su na taj način evo i postavili Svetoga Vida i njemu se počeli moliti. Sigurno to neće zamjeriti Majka Božja Bistrička, imam razumijevanja prema da, Svetom kako, Vidu. Da, kako, da. Ono što je također, usudio bih se reći, privilegija vaše župe, osim što ste blizu Zagrebu i Zagrebačkoj katedrali, gdje vjernici mogu štovati našeg blaženika Alojzija Stepinca, blizu vam je i nacionalno svetište Majke Božje Bistričke, zapravo u samom susjedstvu, pa rado možete u svakoj prilici hodočastiti i častiti na taj način Majku Božju Bistričku. Da, evo, samo zapravo od župne crkve imamo 9 km, znači, do nacionalnog svetišta, a od zadnje filijale, to je mjesto Šagudovec, do Marije Bistrice imamo svega 2 km, znači, vrlo blizu smo i župa sa župom. Rado vjernici naši odlaze u Mariju Bistricu i puno ih ide pješice i to redovito hodočaste u Mariju Bistricu. No, međutim, evo, ta pobožnost, evo, posebno prema Blaženoj Djevici Mariji i samo nacionalno svetište, rekao bih da nije nekako preuzelo važnost da ljudi ne bi sudjelovali u životu župne zajednice, što je evo vrlo, vrlo pohvalno i hvale vrijedno. Mi ćemo sad malo predahnuti. Pogledat ćemo jedan prilog o tome kako župa u Gornjoj Stubici priprema se za blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetog Jurija.
Župa Svetog Jurija Mučenika u Gornjoj Stubici može se pohvaliti sa mnoštvom župnih zajednica, a jedna od njih je i Marijina Legija. Članovi prezidija sastaju se tjedno, a sastanak započinje zazivom Duha Svetoga i molitvom krunice, a nastavlja se čitanjem duhovnog štiva iz priručnika Marijine Legije, što pomaže članovima u duhovnom rastu. Sastajemo se svaki utorak poslije mise oko 6:30, kako misa završi, imamo sastanak prezidija, a preko tjedna uvijek dobimo nekakav zadatak, između sebe ima nas osmero i obavljamo apostolat. Znači posjećujemo starije, nemoćne, bolesne i po domovima, po obiteljima, po našim selima. Kad ulazimo i kad dajemo posvetu, upravo se posvećujemo Blaženoj Djevici Mariji, jer bez nje ništa. I u startu nam je bilo onako, bar meni osobno, malo nekako teško obilaziti, ući nekome u dom, ne poznaš ljude, stariji su, nemoćni, no međutim, jako puno čovjek doživi milosti i baš nas to obogačuje. Evo, mislim da smo redovito, nas osmero trenutno djeluje, bilo je nas i čak i više, ali zbog bolesti neki su čak i otišli s ovog svijeta, tako da sve nas je, ali opet, redoviti smo. Apostolat čine posjete bolesnim i nemoćnim članovima župe. Legionari svjedoče o lijepom prijemu prilikom tih posjeta te radosti i ganutosti posjećenih. Član sam Marijine Legije od prvoga dana. Služimo u bolesti braći ljudima i nemoćnima, tako da ih podržavamo u molitvi i u svemu da lakše prožive svoj starački život i tako. Trude se svuda donositi utjehu, nadu i povjerenje u bezgraničnu Božju dobrotu, na obostranu duhovnu korist. Meni i mojoj obitelji, a i ljudima kojima dođemo, ja mislim da je veličasno puno kad nam pomaže. Dolazimo svaki utorak na misu, pa idemo isto to na molitvu, pa jako. Sad smo krenuli opet po kućama, ljudi već zovu di smo, a nismo išli zbog ove korone. Pa nam fali nama, ja i ljudima fali puno. Puno nam i naš veličasni daje podršku, jer i njemu to puno znači zbog toga, zbog ispovjedi, zbog tih sakramenata koji može on podijeliti uz naš prijedlog i da komu treba doći, dolaziti. Pored molitvene zajednice Srce Isusovo, ministranata, kreativnih radionica, Marijine Legije i župnog Karitasa, župa Svetog Jurija može se pohvaliti i duhovnim zvanjima, kako u povijesti, tako i danas. Za ovu župnu crkvu i župnu zajednicu mogu reći da me vežu veoma lijepi osjećaj još od malena. To je, mogu reći, jedna aktivna župa, jedna živa župa, da ima puno vjerničkih krugova, kao što je, evo recimo, Marijina Legija, molitvena zajednica Srca Isusova, ministranti, mladi, nisu tjedna, mjesečna okupljanja, tako da uglavnom možemo reći veoma živo i zanimljivo. Pa evo imamo dakle, 4 živuće časne sestre, 4 živuća dakle, svećenika, od toga su dvojica bila u Njemačkoj, dakle velečasni Ivan Levak, velečasni Stjepan Lukec, on se sada vratio u mirovinu i stanuje u rodnoj kući u Dubovcu. Nakon toga velečasni Dubravko Škrlin Hren, on je sada župnik u župi Svetog Ivana Nepomuka u Lučkom. I velečasni Josip Čulik, koji je župnik u Lugu Samoborskom i župi Noršić selo. Za liturgijsko pjevanje i animiranje zaslužni su župni mješoviti zbor vokalisti Svetog Jurija i dječji župni zbor Mali Jurjevčani. Bilo nas je više, bilo nas je oko 25 kad smo se osnovali, ali puno se cura udalo pa su otišle u druga mjesta živjeti. I neki dečki su otišli u neka druga mjesta živjeti, pa onda sad nas ima oko 15-ak. Da, ali ti su ljudi uglavnom oženjeni ovdje, osnovali su obitelji pa se nadam da će i oni ostati do starosti pjevati u crkvi, slaviti Boga. Ja sam završio i teologiju, pa sam jednu godinu radio u
školi, pa sam poslije išao u muzičku. Sad profesionalno se bavim u pjevom u opernom zboru u Hrvatskom narodnom kazalištu. A moje religiozne potrebe i ta ljubav prema crkvi, crkvenoj glazbi, tu, evo, tu, to na ovom području ispoljavam i to me zaista raduje i ispunjava. I osjećam blagoslov i u svojoj obitelji zbog toga i na djeci i tako. I pored svih poteškoća koju su župu zadesile prilikom razornog potresa, župljani zajedno sa svojim župnikom i dalje ne prestaju raditi, služiti i pomagati. U svom djelovanju mogu nam biti primjer ustrajnosti na kakvu nas Isus poziva u Evanđelju, ne samo u molitvi, već i u služenju drugima. Ponovno ste s nama u studiju, poštovani gledatelji. Moj večerašnji gost je župnik u župi u Gornjoj Stubici. Vidjeli smo ovaj prilog. Župa uistinu živi i svečano se priprema za blagdan Svetog Jurja. Par riječi o tom svecu, što je ga i istok i zapad crkve. Bio je mučenik, vojnik. Što još možemo reći o Svetom Jurju? Da, to je zanimljivo da ga štuje, što ste rekli, i istok i zapad. Zapravo, rekao bih da u Svetome Jurju nekako zajednički svi u crkvi, rekao bih i u drugim crkvama koje ga štuju, također imamo jedno, a to je da zapravo je on onaj koji pobjeđuje zapravo zlo, koji donosi dobro svima nama i koji je zapravo, evo, mučeničkom smrću posvjedočio da se za Krista, evo, isplati dati vrijednosti, gdje, evo, i kao vojnik i kao razni dužnosti koje uz to imao i službovao u životu, zapravo pokazao da i ono svjetovno se može spojiti s onim što čovjek živi u svome srcu i što nosi kao dar od dobroga Boga. On je to posvjedočio darujući, evo, život u potpunosti, tako da, evo, uzdignut je na čast oltara i danas je, evo, na poseban način zagovornik ne samo nama u župnoj zajednici, nego i mnogim drugim ljudima, vjernicima, evo, i od raznih bolesti štiti i od mnogih drugih, evo, stvari koje nekako se nalaze na životnome putu. Ono što, evo, kada gledamo njega, posebno, evo, prikazuje se obično na konju sa jednim, evo, kopljem, gdje ispod sebe nekako uništava zmaja koji predstavlja zlo, da zapravo pokazuje nam da upravo tim kopljem koje, evo, svi mi nosimo nekako u svome životu, ne mora biti koplje boli koje možemo zadati nekome, nego zapravo koplje s kojim možemo pobijediti sve ono što se, evo, potrebno nadvladati i učiniti boljim i drugačijim. Mislim da nam svima može biti primjer, da nam može biti uzor i da zasigurno, evo, jako puno i župa u Hrvatskoj, ali i u svijetu i u istočnim zemljama nosi, evo, njegovo ime i njemu se zagovara. Jedan od današnjih slavljenika i sam Papa Franjo, njegovo ime je zapravo Sveti Juraj. Juraj, da, upravo to, da, tako da, evo, puno je Jureka, Đurđica, zapravo onih koji nose ovaj ime po svecu Svetoga Jurija. Što za vjernike vaše župe znači ova proslava, kako se pripremaju, vidjeli smo malo u prilogu, pa možete nam i vi sad reći vašim riječima. Da, evo, nekako rekao bih da u Svetoga Jurija u našoj župi tradicionalno se pripremamo na način na koji je to već i možda ljudima poznato, a to je da se večer uoči Jurjeva pale krijesovi. Znači, pali se vatra koja zapravo isto tako simbolički rasvjetljuje tamu i pokazuje onaj svijetli put po kojem možemo doći do onoga dobra. Kao što je i Sveti Juraj nam pokazao, znači da uništavajući zmaja, uništavajući zlo, zapravo želimo doći do dobra. U župnoj zajednici, osim tih paljenja krijesova, tradicionalno već imamo
jednu prigodnu jurjevsku izložbu umjetnika iz naše župne zajednice, jer postoji likovna kolonija koja svake godine organizira tu izložbu i ona je znači i ove godine otvorena. Ove godine prvenstveno volio bih naglasiti da ćemo po prvi puta imati i koncert učenika glazbene škole koja djeluje pri osnovnoj školi Matija Gubec, koju pohađa mnogo djece, uče gitaru, klavir i još neke druge instrumente. Oni su održali taj koncert, znači, i jednako tako po prvi puta naša djeca iz dječjeg vrtića Jurek također će sa svojim prigodnim programom nastupiti. Tu je naravno svečano euharistijsko slavlje na dan samoga svetoga Jurja uz naš župni mješoviti zbor vokaliste svetoga Jurja, znači, i uz puhački orkestar vatrogasne zajednice Gornja Stubica, jer nekako sve udruge koje djeluju u Gornjoj Stubici i zajednice koje djeluju u župi, znači i civilno i svjetovna vlast, znači i crkvena, na blagdan svetoga Jurja se ujedinjuju i svi zajedno slavimo taj dan, zato jer je to dan i općine Gornja Stubica i župe Gornja Stubica. Zapravo sve što ste rekli može biti jedan dobar primjer kako lokalna zajednica može surađivati sa crkvom. Da, tu bih volio da spomenuti da stvarno jako lijepi odnos imamo sa lokalnom zajednicom i sa našim načelnikom, gospodinom Jasminom, koji brine kako o općini, tako i o župi. I mislim da može biti, evo, dobar poticaj i primjer i drugima da se, evo, nekako to da lijepo uravnotežiti i na taj način funkcionirati. Jer rekao bih, mi nismo velika zajednica, pa onda je lijepo vidjeti da i jedni i drugi zajedno možemo funkcionirati i ostvarivati se zapravo u zajedničkim projektima i stvarima koje su nam bitne za život i župe i općine. Ono što svakako moramo spomenuti kada govorimo o vašoj župi je jedna misionarka rođena u župi Gornja Stubica koja je 70 godina radila ponizno i pokorno u Božjem Vidogradu u misijama u dalekom Nepalu. Tako je. To je sestra Ivana Slava Stakor. Rođena je u Gornjoj Stubici i davno je otišla, znači, u Indiju i u Nepal, odnosno u Ande, i gore je cijeli život zapravo posvetila najsiromašnijima. Jako puno također u to vrijeme bilo je i gube i drugih bolesti i ona se posvetila, znači, tim ljudima. 2003. godine je zadnji puta posjetila, znači, Gornju Stubicu i nakon toga je i preminula i pokopana je također u Indiji, jer je to željela da tamo ostane, gdje je cijeli život i djelovala i Kristu služila u najpotrebnijima. I dan danas, evo, osobno nisam bio tamo, ali po pričama susestara njezinih, zapravo kažu da ljudi dolaze na njezin grob, nose cvijeće i zapravo joj se mole i štuju ju kao svetu majku Tereziju i zapravo ju i tamo nazivaju planinska majka Terezija. Samo ću vam spomenuti kako je ona bila članica družbe Kćeri Svetoga križa, pripadala toj zajednici i na taj način služila je Bogu. Da. Evo, pa tu bih još volio spomenuti možda uz sestru, evo, Slavu Ivanu, da je još jedan heroj rođen u Gornjoj Stubici i kršten i živio, a to je naš Rudolf Perešin, svima poznati pilot koji je, evo, znamo i sami, u agresiji koja je bila na Hrvatsku preletio MIG-om 21 iz, znači, Srbije u Klasu
Klagenfurt sletio, izašao iz aviona i rekao je onu slavnu rečenicu: ja sam Hrvat, ne mogu i neću pucati na Hrvate. Evo ga. I na taj način evo doprinio, znamo i sami koliko u Domovinskom ratu, ali nažalost isto je evo svoj život položio na oltar domovine, braneći evo našu Hrvatsku, i dan danas ga evo i spominjemo, i održavaju se dani Rudolfa Perešina također u našoj Gornjoj Stubici. Njegovo ime zasigurno ostalo zlatim slovima upisano u hrvatsku povijest zbog tog hrabrog čina. Itekako, da. Itekako, i mislim da svaki Hrvat i Hrvatica moraju evo znati i za Rudolfa Perešina, ali ne samo za njega, nego i za mnoge naše druge heroje i sve branitelje koji su posebno evo dali život da bi mi danas slobodno i radosno živjeli. Vratit ćemo se na proslavu župnog zaštitnika ove godine u uskrsnoj osmini. Nije tako svake godine. Je li to nešto promijenilo ili izmijenilo? Pa zapravo za našu župu nije. Znamo da liturgijski zapravo se sam blagdan Svetoga Jurija prebacuje inače na drugi tjedan, na ponedjeljak, ali za našu župu je to svetkovina, tako da ništa se ne mijenja, nego se normalno slavi 23. travnja. Svetog Jurija slavite dan uoči svetkovine Božjeg milosrđa, pa evo možemo li povezati tu borbu Svetog Jurija protiv zla, protiv zloga, s druge strane Božje milosrđe koje nam oprašta i koje je beskonačno? Da, zapravo to ove godine je to jedna lijepa poveznica. Evo ja ću tu spomenuti da ćemo mi kao župa znači proslaviti u subotu Svetoga Jurija, a u nedjelju Božjeg milosrđa, to je takozvana i bijela nedjelja kako ju još zovemo, naša župa zapravo hodočasti u svetište Majke Božje Bistričke, i to je zapravo službeno otvorenje hodočasničke godine, a župa Gornja Stubica je prva koja otvara hodočasničku godinu. Tako da ćemo evo mi zagovorom Svetoga Jurija na poseban način hodočastiti Blaženoj Djevici Mariji, evo i na tu nedjelju Božjega milosrđa nekako razmišljati o toj ljubavi koju je evo dobri Bog po Isusu Kristu svima nama pokazao, a evo i slavnim uskrsnućem darovao, a još više evo i samo Božje milosrđe koje nam je tu pri ruci i koje nam se nudi i daje. Na samom smo kraju emisije. Poštovani župniče, evo jednu poruku našim gledateljima da ih pozovete u Gornju Stubicu da posjete i crkvu i druge znamenitosti koje nudi taj predivan hrvatski kraj. Da, evo, ja bih tu možda na kraju svakako uputio poziv svim ljudima dobre volje da ako nisu posjetili Gornju Stubicu da onda dođu. Ona je nadomak Zagreba, vrlo je blizu. Nekih 40 minuta vožnje od centra Zagreba. Da, od centra Zagreba zapravo oko 50 km. Znači, ono što se može posjetiti je župna crkva, je Gupčeva lipa, spomenik Matiji Gupcu, dvorac Oršić, jedan prekrasan perivoj Svetoga Martina u kojemu imamo jedno lijepo etno selo. I tu je naravno i uz ovaj povijesni dio, rekao bih, bogati i gastronomski dio, gdje jako puno OPG-ova imamo na području općine, gdje se može evo i dobro pojesti i malo odmoriti i predahnuti. Pa evo, vjerujem da će ljudi pronaći vremena i dobre volje i zasigurno doći u Gornju Stubicu, i kako se ono kaže, ako niste nikada vidjeli bajku na dlanu, onda dođite u Hrvatsko Zagorje pa ćete ju vidjeti. Sad se ne može ništa više nam dodati na ovo što ste rekli. Dakle, i kulinarski, duhovni, turistički segment, tako da je to svakako. Tko nije možda i mislio posjetiti ovaj kraj, sad će svakako doći. Prečasni Jurković, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama i hvala dragim gledateljima, i do drugog puta. Vidjet ćemo se uskoro u budućnosti, sasvim sigurno. Poštovani gledatelji, evo, ovo je bilo predstavljanje župe Svetog Jurija u Gornjoj Stubici. Ostanite i dalje uz program Laudato televizije, slijedi pregled dana. Do idućeg susreta, srdačan pozdrav.
velikoj radosti okupljenog vjerničkog puka u Biorinama je posvećen oltar i blagoslovljena obnovljena crkva Svetog Jurija. Zahvaljujući župniku monsignoru Miroslavu Vidoviću i dobrim vjernicima, crkvi je vraćen stari sjaj. Crkva je trebala jednu obnovu da bude dostojanstven prostor za slavljenje otajstva, ali zapravo ona se je dogodila kao plod crkve zajednice vjernika, jer samo i ovi vjernici sudjelovali su svojim doprinosom da bi ova crkva se obnovila i danas ovako bila lijepa. I zato i današnji veliki broj ljudi pokazao da oni svi doista kao crkva, kao zajednica vjernika, brinu i za svoju crkvu koju su njihovi preci podigli, da danas i dalje bude lijepa. Oni koji su od malena dolazili u ovu crkvu veseli su i radosni, ali i ponosni što imaju predivnu crkvu ispred koje se pruža pogled na živopisan krajolik. Iako ovom mjestu nema puno stanovnika, složni su i ujedinjeni kada to treba biti. Pa znači nam puno, naravno. Imamo nešto što ćemo prepričavati svojoj djeci danas, sutra, svojim nasljednicima kad dođu. Mislim, sretna sam, uzbuđena, iskreno, baš sam danas vesela i eto, jednostavno u toj sreći neka prođe današnji dan. Znači puno, ovdje sam se rodio, ovdje živim i tako da sam pun veselja i radosti da evo imamo napokon uređenu pristojnu crkvu kako pripada. Imamo jednu zemljopisnu prednost ispred ostalih jer se nalazimo na udaljenosti od pola sata od Splita, Makarske i svega okolnih mjesta. Iako su se ljudi raselili, na ovaj način čuvaju svoje zajedništvo. Puno im znači i prisustvo nadbiskupa Marina Barišića, koji je blagoslovio oltar i obnovljenu crkvu na blagdan Svetog Jurija Mučenika, nebeskog zaštitnika ove župe. To je ono što je njima zajedničko. To je ono što ih povezuje, daje im identitet, bilo da su u Splitu, u Zagrebu, a oni su povezani sa svojim rodnim mjestom i on zna tko je. I oni rado sudjeluju u obnovama, evo to je slučaj u svim našim mjestima, evo posebno evo, najnoviji slučaj ovdje, zadovoljni su i sretni da mogu uložiti dio svoga novca, dio svoga vremena u obnovu, jer to je ono što ih povezuje, to je zajednički naziv, to je zajednička kuća njihova i lijepo je vidjeti ovako skladno uređenu crkvicu. Ja mislim da oni evo sa užitkom će dolaziti sada svake nedjelje na misu. A kako su to činili njihovi preci, s ovog mjesta nebeskom ocu i Svetom Juriju upoćivati svoju molitvu i zahvalu. Otkako su 28. i 29. prosinca 2020. godine područje Banovine pogodila dva najjača potresa u Hrvatskoj, SKAC Osijek provodi projekt Obnovimo Banovinu, u sklopu kojega se svakoga tjedna organiziraju volonterske akcije u Banovini. Volonteri su popisali sva mjesta na području grada Gline i općine Donji Kukuruzari, kao i sva sela Petrinje, te su uvidjeli potrebu za fizičkim akcijama i pomoći koja je potrebna stradalnicima potresa u saniranju šteta na njihovoj kući ili pomoćnim objektima. Djelujemo u ime Studentskog katoličkog centra Osijek, koji ima svoj volonterski program Obnovi Banovinu, koji je počeo od siječnja 2021. godine, a već smo nekoliko dana nakon potresa počeli ići volontirati na Banovinu. Organizirali smo se sustavno od siječnja 2021. godine, kada smo imali vikend volontiranja, dakle išli smo svaki vikend, petak, subotu i nedjelju, na Banovinu sa jednim kombijem, dva kombija, tri kombija volontera. Obišli smo sva sela grada Gline, grada Petrinje i općine Donji Kukuruzari. Dakle, neprestano od siječnja, pa eto sve do sada, volontiramo na potresom pogođenom području. Kroz sam naš volonterski program Obnovi Banovinu do sad je prošlo 150 volontera. O osobnom iskustvu volontiranja ispričali su nam redoviti volonteri koji svakodnevno pomažu u radu programa Obnovi Banovinu. Volontirajući u Banovini shvatio sam koliko mi ovdje imamo zapravo svega, a koliko je malo potrebno da bi kod osoba koji nemaju ništa izvukli osmijeh, izvukli suzu radosnicu. U svakom tom osmijehu, u svakoj toj suzi ja sam nalazio Isusa. Nisam našao Isusa u ruševinama građevina, nego u ruševinama duši ljudi. To volontiranje u Banovini
je povezalo sve nas volontere. Znači, prije smo se poznavali preko misa mladih i ostalih aktivnosti, ali samo volontiranje je stvorilo nekakvu puno čvršću vezu između nas. Putem prema Banovini smo redovno molili krunicu, zazivali majčin zagovor na sve nas, za put, za sve one ljude koje ćemo sresti. Evo, izvela bi jednu situaciju koja me se posebno dojmila. To je bilo kada smo nas troje volontera ušli u jednu kuću. Kuća je bila katastrofa, ne zbog samog potresa, nego zbog samog lošeg materijalnog stanja. Znači, ljudi doslovno između vrata nisu imali prozore nego deke. I ono, kad smo došli tamo i vidjeli hrpu male dječice, bilo je ono, šta god imamo, sve ćemo im dati. Pitali smo ih šta im treba, da odemo do ostalih kombija, da povadimo ono što god imamo za tu djecu. A ljudi su bili presretni i ta dječica je kao, ne traje im ništa, Crveni križ mi je sve donio i Caritas i ostali volonteri. Evo, to je situacija gdje sam vidjela da ljudi koji stvarno ništa nemaju su zahvalni što su ostali živi i što zapravo ako imaš Boga, jako malo ti treba. Znači, to materijalno uopće nije nešto što je toliko bitno. U tu svrhu organizirani su termini duhovno-radnog kampa Srcem za Banovinu. Duhovno-radni kamp organiziran je u suradnji s KAC-a Osijek, Split i Slavonski Brod s ciljem pomoći potresom pogođenom stanovništvu na području Sisačko-moslavačke županije te s ciljem formacije mladih uz pomoć volontiranja. U Banovini sam bio preko 20 puta. Ono što me najviše dojmilo ondje je u stvari bio gospodin koji je bio u susretu sa svim tim ljudima koje smo ondje susreli, posebno u susretu sa starijim osobama, sa osobama koje su ostale bez svoje najuže obitelji još od Domovinskog rata i koje su ostale na milost i nemilost prirode i Božje volje. Ondje smo ljudima nanosili šljunak, razne poslove u poljoprivredi smo radili, čak smo i radili poslove građevinske prirode, a ono što me najviše dojmilo je bila jedna subota kada smo posjetili mjesta Nebojan i Veliki Mali Oblaj. Najviše me dotaknulo dva starca koja su sama već duže vrijeme i kada su nas ugledali, jako su bili dirnuti i ganuti što smo došli, što smo ih obišli, što smo s njima se podružili, popili piće i porazgovarali o njihovom životu. Jedna od njihovih djelatnosti je prikupljanje informacija o njihovim potrebama, koje se zapisuju u posebnu aplikaciju. Jedan dio volontera obilaze sela i odlaze od kuće do kuće razgovarajući s ljudima kojima su oštećene kuće u potresu. Za kraj bi spomenuli kako mi, studentski katolički centar Osijek, smo organizirali jednu aplikaciju, web stranicu, naziva Veze dobrote, kroz koju ćemo kroz kampanje povezivanja povezati potrebite osobe, određena kućanstva, obitelji, pojedince koji su u fizičkoj, odnosno materijalnoj potrebi s dobročiniteljima koji će donirati određena financijska sredstva kako bi poboljšali njihovi uvjete života. Sama aplikacija, odnosno kampanja povezivanja počet će u ovom uskrsnom vremenu, pa se nadamo da će se što više ljudi odazvati i pomoć potrebitom stanovništvu na Banovini. Povodom 30. obljetnice međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, hrvatski branitelji preveslali su Atlantski ocean od Europe do Amerike, te su tim pothvatom uvrstili Hrvatsku u Ligu veslačkih nacija koje su uspjele preveslati Atlantik. Martin Krujkšank i Werner Ilić nakon gotovo 3 mjeseca uspjeli su u povijesnom pothvatu prelaska Atlantskog oceana u čamcu na vesla. Put dug 6300 km preveslali su bez pratnje. Podsjetimo, u siječnju ove godine branitelji su gostovali kod urednice Nade Prkačin u emisiji Moja Hrvatska, kada su najavili ovaj veliki pothvat i svjedočili svoju vjeru i ljubav prema domovini Hrvatskoj.
U 83 dana hrvatski branitelji preveslali su Atlantik od Kanarskih otoka do Bridgetowna na Barbadosu. U ovom pothvatu pokazali su neizmjernu hrabrost, snažnu volju i neslomljiv duh. Sve ono što su kao hrvatski branitelji pokazali tijekom Domovinskog rata. Mi smo ovi 83 dana, da ti ne kažem koliko prepreke, čućete posao, što smo morali savladati. I dosta ljudi bi već odustali. Ali srce bije Hrvatsko i kaže, mogu, hoću, mora. I na kraju, evo, uspješni. Vidi, crven, bijeli, plavi. Hrvatski dres, hrvatski barjak, ko je ovo stvorio? Nije neka stara baka sa iglom i koncom i to sašila samo bez veze, nego stvoren je od krv, znoji, suzama, bol i patnje od svih hrvatskih branitelja Domovinskog rata i domoljuba Hrvatska. I ovo je za njih, da čast, vrijednost i vjernost njima. Nema glumatanje, ovo je prava iskrenost. Ja i svoj prijatelj Martin Kručenk smo rekli, ovo je za nas. Posebno valja istaknuti kako je, osim primarnog cilja, želja naših branitelja bila i upozoriti na veliki problem onečišćenja oceana. Stoga su cijeli pothvat izveli u skladu s ekološkim standardima, a na cilj su stigli na Dan planeta Zemlje koji je ove godine posvećen klimatskim promjenama. Potpredsjednik hrvatske vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved čestitao je dvojici ponosnih hrvatskih branitelja na ovom povijesnom uspjehu, izrazivši zadovoljstvo što hrvatski branitelji i umirovljenici časnici hrvatske vojske i na ovakav način doprinose promociji naše domovine u svijetu.